Na početku velikog tjedna vrijeme nas je itekako iznenadilo. Umjesto da nam zasja proljetno sunce, pao nam je snijeg. Mislim da nam je svima dovdje ovog bijelog pokrivača i hladnih temperatura i da svi čeznemo za proljetnim suncem, bojama i proljetnom zaljubljenošću. Iako je znanstveno dokazano da proljeće i ljubav nemaju nikakve veze. Znam da zvuči itekako čudno, ali naš današnji gost uvjerit će nas u tu znanstvenu činjenicu. A osim tih proljetno-ljubavnih spoznaja, u današnjem školskom satu otkrićemo i brojne druge znanstvene zanimljivosti, ali na vrlo zabavan način. A nakon toga zanimljivosti i važne stvari iz svijeta oko nas donijet će nam i ovoga petka ekipa Punoga kruga. A na samom kraju najavit ćemo i kraj našeg nagradnog natječaja Pazi i snima se. A sada vratimo se na početak i posvetimo se proljeću, ljubavi i znanosti. Kada se dvoje ljudi zaljubi, obično kažemo da se između njih dogodila kemija. Pa zato smo mi danas pozvali pravu osobu koja će nam govoriti o proljetnoj zaljubljenosti, a to je diplomirani inženjer kemije Marko Košičak. Marko, bok. Hvala što si došao u današnju emisiju. Makar ćeš nam razbiti sve naše romantične iluzije o tome da proljeće i zaljubljenost imaju veze. Pa reci ti nama nešto više o toj kemiji ljubavi. Pa ne bih rekao da skroz proljeće nema veze sa zaljubljenošću, naime po nekim istraživanjima ljubav dolazi kroz nos. U zimi smo često prehlađeni, nos nam je zaštopan, prema tome ne možemo udahnuti ljubav, dok u proljeće možda lakše dišemo i lakše se možemo zaljubiti. Postoji indicija da su feromoni ti koji su važni za stvaranje zaljubljenosti, odnosno molekule koje svatko od nas ispušta putem našeg znoja. I ukoliko nađemo pravu osobu i udahnemo njezine feromone i ukoliko se oni vežu na naše receptore u mozgu, doći će do lučenja čitavog niza molekula u našem mozgu koji će izazvati osjećaj euforije, odnosno zaljubljenosti kakvu znamo. To je prvenstveno feniletilamin, odnosno takozvana molekula ljubavi. Ona je važna za ovu slijepu ljubav, naša partnerica ili partner su idealne osobe, savršene, nema nikakvih mana. Međutim, za neku dugoročnu ljubav ključna je jedna druga molekula koja se zove oksitocin ili ljubavno ljepilo. Čekaj, a molekula ljubavi kako se ono zove? Feniletilamin. Ona je jedno malo manja, oksitocin je malo veća molekula. Oksitocin je također važan i za stvaranje majčinske ljubavi, odnosno veze između majke i djeteta. Znači, ipak je bitno kako netko miriše da bi ti se svidio. Je. Važno je, ali ne u smislu nekakvog parfema, jer feromone mi podsvjesno osjetimo. Dakle, oni nemaju miris u smislu ljubičica, tratinčica, nego su molekule koje mi udahom možemo detektirati. Aha, znači ipak naš pravi miris će doprijeti do pravog partnera, recimo to tako. Ne možemo se sakriti naš pravi miris sa nikakvim parfemom. Ne, oni idu paralelno jedan s drugim. Aha, super. A evo, znači, ipak ima neke to veze, kemija i ljubav, znači ljubav se može znanstveno nekako objasniti. Može, ja ne bih rekao da to ubija romantiku, dapače, pomaže nam razumjeti neke stvari, odnosno zašto se osjećamo u određenom trenutku na određeni način. Da li postoji način kako znanstveno spriječiti da se zaljubimo ili ne, za sad još ne, ali razumijevanje mehanizama možda bi i to moglo na neki način pospješiti, pa možda budemo imali za 50 godina na tržištu tabletu koja će nam pomoći da se odljubimo. Pa mislim da bi to onda tek ubilo romantiku. Vjerojatno bi, ali s druge strane bi zalječilo neka slomljena srca. To je istina, to je istina. Ali ova cijela biokemija ljubavi tebi je zapravo donijela znanstvenu slavu, pa možeš mi nešto više o tome reći? Pa znanstvenu, više bih rekao znanstvenu popularnu slavu, jer laboratorij slave, odnosno FameLab natjecanje na kojem sam ja pobijedio 2008. je zamišljeno kao natjecanje u popularizaciji znanosti, gdje mladi znanstvenici i studenti između 18 i 35 godina prezentiraju neku znanstvenu temu koja nije nužno njihova. Dakle, sva ova istraživanja o ljubavi nisam napravio ja, nego su to znanstvena istraživanja koje su proveli drugi kolege, a ja sam ih na neki način popularno objedinio i prezentirao. Kao tako. Međutim, postoje i međunarodna natjecanja laboratorija slave i naša, domaća, pa kakva je razlika? Tako je. FameLab originalno potječe iz Velike Britanije i Cheltenhama. Njihov festival znanosti je 2004. pokrenuo takvo natjecanje s ciljem stvaranja nekog formata, sličnog, ne znam, američkom idolu, ali za znanstvenike, gdje bi zapravo u 3 minute
mladi znanstvenici bez korištenja nekih PowerPoint prezentacija ili konvencionalnih pomagala u predavanju, zapravo jednim stand-up nastupom približili znanost posjetiteljima. I to je došlo do velikog interesa javnosti tamo i zbog toga je preko mreže British Councila se proširilo od 2007. i na ostale zemlje u prvom krugu Europe. Sada već cijeli svijet i gotovo svi kontinenti sudjeluju u tom natjecanju, a od 2008. postoji međunarodno natjecanje gdje pobjednik iz svake zemlje odlazi u Cheltenham na njihov festival znanosti gdje se onda održava međunarodno finale. A kasnije ćemo nešto više govoriti i o školskom laboratoriju slave u kojem si ti ove godine sudjelovao, ali na jedan drugačiji način, zar ne? Meni se nekako čini da nam ta znanost sve više i više daje odgovore na najteža pitanja. Dođe nam svima da se počnemo baviti znanošću, da počnemo učiti i skupljati znanje, jer svi znamo znanje se kad tad isplati. A što mislite? Može li nas znanje proslaviti? Zato postoji školski laboratorij slave, natjecanje učenika srednjih škola u prezentaciji nastavnog gradiva. Kraj ožujka rezerviran je za finale ovog važnog školskog natjecanja. 12 odabranih tako se natjecalo za tu važnu titulu. Školski laboratorij nastao je po uzoru na originalni laboratorij slave, natjecanje za nešto stariju studentsku populaciju. Natjecatelji su pokazali kako prenijeti znanje i priče iz udžbenika učiniti zanimljivima. Svaki od njih na raspolaganju je imao 3 minute, bez obzira o kakvoj se znanstvenoj priči radi. Mnogo dobrih vijesti za čokoholičare. Prvo, čokolada je zdrava, nikad čuli. U čokoladi se nalaze magnezij, natrij i bakar. Moje ime je Filip, a misija upoznati vas sa čudesnim osobinama jedne obične kućne muhe. Što je uopće boja? Recimo, koji je ovo boje? A jeste li se vi ikada zapitali kako to da su neki ljudi potpuno svježi i odborni nakon samo 4 sata sna, dok drugi jedva da mogu funkcionirati? Danas sam prikazao 2 kemijske promjene. Gorenje magnezija i dobivanje njegovog oksida, te reakciju dobivenog oksida s vodom. Hvala. Borno. Dobro sam. Aj, gotovo je. Još samo nešto. Moram poručiti profesorima da se ne ljute ako zasvojim na nastavi, jer je David sad lijepo objasnio da to nije moja krivica. Članovi žirija morali su prepoznati one najuspješnije, a bez obzira na rezultate, svi natjecatelji su naučili kako i najkompliciranije teorije ispričati jednostavno i u kratkom vremenu. Nakon proglašenja pobjednika oslobodili su pozornicu za nove nade, današnje osmoškolce. Počnite s pripremama jer školski laboratorij čeka nove znanstvene priče. A danas u našu znanstvenu priču došla nam je još jedna znanstvena novakinja, učenica umjetničke maturantice umjetničke gimnazije Ines Andrić. Ines, bok. Bok. Hvala ti što si nam danas došla, a zapravo Marko nam je poveznica u tvojem sudjelovanju i u našem studiju, u današnjoj emisiji, s obzirom da je Marko, proslavljeni sudionik laboratorija slave, bio ove godine na školskom laboratoriju voditelj. Pa Marko, jesi li ti kao čovjek sa puno iskustva na takvim natjecanjima pomagao svojim sudionicima? Pa jesam. 2011. prvi puta napravljen školski laboratorij u Hrvatskoj i eto, ovo je već 3. godina kako idemo i svake godine na neki način sve više napredujemo. Osim samog vođenja natjecanja, ono što je najbitnije, sve te natjecatelje na neki način pripremiti i uputiti što je to školski laboratorij, odnosno kako u 3 minute prezentirati neku stvar da bude znanstveno točna, da bude zanimljiva i pristupačna publici. A i druga vrlo važna stvar je naučiti ih na neki način, barem pomoći da se riješe treme, što je veliki problem kojeg svi mi imamo. I ti imaš tremu? Ja imam veliku tremu, sad ju više nemam nakon toliko medijskih nastupa, ali na početku sam imao, kad sam bio u osnovnoj školi sam svirao gitaru, jedne godine sam čak imao mentalnu blokadu, tako da sam usred produkcije se ustao i otišao sa pozornice, jednostavno nisam više se mogu sjetiti što je trebalo svirati. I meni je to poznato, moram priznati. Mislim da je svima to poznato. Ali čak i tebi, Ines. Čak i meni. Iako si sudjelovala na školskom laboratoriju, baš sa temom o tremi. Da, jer to je zapravo počelo tako da, kak sam imala tu tremu u glazbenoj školi, nisam znala koju bi temu jednostavno stavili i koja bi bila dovoljno zanimljiva publici da sluša.
Pa sam ona jednostavno mislila, pa mogla bi ispričati šta mi se dogodilo na glazbenoj školi i jednostavno to objasniti na zanimljiviji način da bi mogla publiku zanimati za to o čem pričam. Zapravo je uvijek jako dobro krenuti iz sebe, iz nekakvih vlastitih problema. A reci mi, s obzirom da si maturantica umjetničke gimnazije, kako to da si baš odabrala temu iz biologije? Pa, to je zapravo došlo nesvjesno. Nismo baš ni razmišljali da li mora biti posebno, da li će to biti ili iz kemije ili biologije ili psihologije. Jednostavno smo sam nesvjesno se toga sjetili i rekli pa dobro, zašto ne? Pa super. Znači ti u svojoj prezentaciji govoriš o predatoru, tako si nazvala tremu naime. Da. Pa reci mi zapravo koliko dugo ti je trebalo da samu prezentaciju izradiš, da je prezentiraš, što je sve trebalo napraviti? Izradila sam je tokom jedne večeri. U naletu inspiracije. Nalet inspiracije je bio. Da sam taman negdje prije spavanja išla istraživati jer sam sutradan već trebala snimati prezentaciju. I jednostavno, ne znam, pretražila sam sve što sam mogla naći o tome, sve zanimljivosti, ukomponirala u jednu malu pričicu, malo to razradila s mamom doma. I ništa, sljedeći dan smo došli, snimali smo to 16 puta, dok nam nije sve u jednom ispalo super i eto. A sada, nećemo sada 16 puta moći ponoviti svoju prezentaciju, nego samo jednom u 3 minute, kao što i predviđaju propozicije školskog laboratorija. Dakle, Ines, molim te, otkrij nam mehanizme treme i kako ih pobijediti. Izvoli, imaš 3 minute. Dakle, ja sam Ines i veliki sam tremaroš. Kada sam bila ovako mala, dobro ne sam baš toliko mala, nije mi bio nikakav problem stati na pozornicu i pjevati sve glasa. Dapače, bila sam si sva važna. Ali to se postupno počelo mijenjati kako sam krenula u osnovnu, pa srednju školu. Pitam se samo što će biti na faksu. No, ispričat ću vam jednu priču koja mi se dogodila u 8. razredu na završnom nastupu u glazbenoj školi. Svirala sam gitaru i nastupili smo sa jednom pjesmom u kojoj smo trebali nešto izimprovizirati na kraju, a improvizacija mi baš nije jača strana. I kako sam gledala sve te učenike prije mene koji su bili genijalni, sve o čemu sam ja mogla razmišljati je bilo, o Bože, kako su svi oni bolji od mene zapravo i što ako ja dođem i zblokiram se jednostavno. I to se na kraju i dogodilo. Od svih tih misli koje su mi se motale po glavi, jedno čem sam ja mogla odsvirati je zvučalo no dobro, što mi se dogodilo tad? Trema ili ti strah koji uzrokuje drhtavicu i nemir. Strah ima i fizičke simptome kao što su lupanje srca, drhtav glas, suha usta, crvenilo, mučnina, pa čak i znojanje. Mislim da ste se svi upoznali sa citatom oblio ga znoj od straha. Kada nas je nečega jako strah, naše tijelo automatski aktivira simpatički živčani sustav koji otpušta adrenalin u naš krvotok i time izaziva niz lančanih reakcija. Takvo ponašanje se zove bijeg ili borba sindrom. Recimo da je naš javni nastup predator od kojeg mi silno pokušavamo pobjeći. Naše će tijelo tad imati poriv ili napasti ili pobjeći. Tada naše krvne žile na površini se sužavaju, a posebno u rukama i nogama i zbog toga imamo taj osjećaj hladnoće u tim pojedinim dijelovima tijela. Strah također povećava i krvni tlak koji opskrbljuje naše tijelo sa više hranjivih tvari i kisika, što dovodi na kraju do tog pregrijavanja i znojenja. Čak se i disanje povećava kako bi naši organi dobili potrebnu količinu kisika. I time se u našem tijelu događa bura, ogromna. Ali dobro, budući da naše tijelo baš nije stvoreno za javne nastupe, sve što vi trebate zamisliti prije nego što stanete pred kamere ili publiku je samo se smiriti, duboko udahniti i reći da ste jači od jednog malog predatora. Hvala vam. Wow, super, hvala ti Ines. Ovo je bilo itekako poučno. I da, i bilo je bolje nego na... Stvarno? Da. Marko te gledao je oba 2 puta. Marko, je li bilo bolje? Nažalost nisam gledao finale, ali ja sam bio, kako se to hrvatski kaže, u backstage-u sa ostalim natjecateljima i pripremao ih. Gledao sam ju na generalnoj probi i na videu. Ovo je bilo jako dobro. Super, baš imala sam osjećaj da si užasno samouvjerena i da stvarno pričaš iz glave, a i kako si se pripremila. Već sam to toliko puta ponovila da stvarno znam već sve na pamet. A jesi li imala tremu sada? Pa nešto manje nego na nastupu.
Da. Ajde, super, super. Znači samo treba stati i reći ja sam jači, ja to mogu. Da, i pomaže. Super, pa ovo mi je izgledalo stvarno kao jedan ovako znanstveni stand-up nastup. A Marko, s obzirom da ti si se nagledao svih kandidata, svih 12 prezentacija, postoji li nešto što žiri voli kod pobjednika? Koji su kriteriji koje žiri ocjenjuje za pobjedu? Pa žiri ocjenjuje 3 karakteristike svake prezentacije. Prva je sadržaj. Dakle, da li je tema na neki način dovoljno izazovna, da nije nešto previše banalno, te da li je sadržajno korektno što se tiče srednje škole. Dakle, da nije previsoki nivo ili preniski nivo. Druga stvar je jasnoća. Dakle, koliko je ta tema jasno i jednostavno prezentirana, odnosno koliko je publika dobila jasne poruke i nešto naučila iz toga. I treće i možda ključno je ta neka karizma, odnosno taj neki opći dojam koji ostavi svaki natjecatelj za vrijeme svoje prezentacije. Od 12 prezentacija, ipak i žiri je morao teškom mukom, vjerujem, odabrati pobjednika. Naš pobjednik je ove godine bio Nikola Vujnović iz 3. razreda iz gimnazije u Požegi, koji nekako nas je zainteresirao za matematiku, čak i one kojima matematika baš i nije jača strana. Nikola nam naime poručuje parabola rules. Što je parabola? Parabola je graf funkcije drugoga stupnja. Znate ono kad crtate sa x na kvadrat u koordinatnom sustavu. Ona vam povezuje recimo veliko slovo M u znaku McDonald'sa, luk srnine lopte dok puca na protivnički gol, smrtonosnu zraku i paraboličnu antenu. Pa prvo ćemo reći koja je veza između parabole i smrtonosne zrake, ispričavam se. Zraka smrti je oružje koje uništava sve pred sobom, usmjeravajući energiju u visokoj koncentraciji. To nam je oružje najpoznatije preko znanstveno-fantastičnih filmova i serija, kao što su Superman, Ratovi zvijezda, Zvijezdane staze, ali čitava priča ima i čvrstu povijesnu pozadinu. Sve započelo u 3. stoljeću prije Krista, kad je grčki matematičar Arhimed uništio rimsko brodovlje koje je opsjedalo Kartagu. Što je Arhimed napravio? Arhimed je posložio komadiće posrebrnog stakla, koje mi danas nazivamo ogledalom, na stijene obala Kartage u obliku parabole. Kada su se sunčeve zrake, koje su u tom trenutku udarale u stijene obala Kartage, odbile od toga stakla, sve su se odbile u jednu točku, koju nazivamo žarištem parabole i koju se matematički može vrlo lako izračunati. Kad se toliko velika energija, kao što je energija mnogo sunčevih zraka, nakupi u jednoj točki, sve što prođe kroz nju zatren će se zapaliti. I tako je Arhimed spasio Kartagu od Rimljana. Dakle, vi koji ste negdje u sredini gledališta, ne biste se baš dobro proveli da sam ja Arhimed, jer biste bili u žarištu ove parabole. Danas, da ne biste mislili da se ostaje samo na povijesti ili znanstvenoj fantastici, reći ću vam da parabola svoju punu primjenu u obliku smrtonosne zrake danas ima u laseru. A zanimljivo je da najveći hrvatski znanstvenik Nikola Tesla također radio na pitanju smrtonosne zrake. Dok on došao u tim svojim naumima, svjedoči i navodni podatak da je američka vlada dana uništiti sve njegove zapise o smrtonosnoj zraki nakon njegove smrti. A pređemo sada na paraboličnu antenu ili satelitski tanjur. To je tanjur čiji je presjek u obliku parabole. Od njega se odbijaju elektromagnetski valovi preko kojih primamo TV signal. Oni se svi odbiju u jednu točku žarišta, baš kao i kod Arhimeda, što nam omogućuje puno bolji prijem TV signala i kristalno čistu sliku. Najveći satelitski tanjur na svijetu je recimo radio teleskop u Porto Riku, čiji je promjer 305 metara. Jednadžba njegove parabole je to. Pogledajte koliko je mali taj član uz x na kvadrat i probajte si nacrtati tu parabolu u našem koordinatnom sustavu. Prilično sam siguran da će jedini film koji će vam tad pasti na pamet biti Nemoguća misija. Evo, Nikola je dobio veliki pljesak, pa možeš nam reći, Marko, malo prokomentiraj, s obzirom da si ipak malo prisluškivao žiri, kako to da je baš Nikolina prezentacija osvojila prvu nagradu? Ne znam detalje, ja mogu reći iz svojeg nekog puta svoje mišljenje o prezentaciji. Ono što se meni svidjelo na snimci kvalifikacijskoj njegove, on je to snimao na krovu i onda se okretao i pokazivao gdje su sve parabole oko nas. Od nekog vizura grada, preko satelitske antene i slično. Nažalost nije to mogao prenijeti u studio. Međutim, korištenjem jednog jednostavnog rekvizita poput lasera, on je na neki način ipak simulirao te sve stvari. Bio dosta jasan.
tema apstraktna, parabola, koga briga za parabolu, ali opet je prebačena na neki svakodnevni život i stvari gdje ju mi se možemo naći čemu ta parabola sve služi. A i njegov nastup je dosta siguran, ležeran je, tako da vjerujem da su sve te komponente zajedno bile presudne u njegovom slučaju. Super. A s nama je u našoj znanstvenoj priči još jedna znanstvena novakinja, to je Hana Hojić. Bok, Hana. Bok. Hana, ti nisi sama danas u studiju, osim nas. Tu je i tvoj pomoćnik u tvojoj prezentaciji na školskom laboratoriju, pa možeš nam nešto više reći o svojoj prezentaciji i o svom partneru. Evo, moj partner se zove Berni. Bok, Berni. Berni, ajde, dođi, Berni. Neće sad. Uglavnom, ja sam se prijavila na školski laboratorij iz zanimanja, zanimalo me kako je to i sve to. Berni zna puno toga i došli smo do ideje da bi mogli napraviti nešto o učenju i tako smo došli na školski laboratorij. Malo zabaviti se i vidjeti šta ima tamo. I čime si se ti bavila u svojoj prezentaciji? Ja sam govorila o učenju, znači učenje je nešto što svima nama školarcima ide na živce i što ne volimo baš raditi, ali učenje moramo ga savladati kako god. Pa evo, ja ti dajem 3 minute kao što propozicije školskog laboratorija nalažu, da nam ti kažeš kako možemo postići da brže, bolje, lakše učimo. Može. Izvoli. Ajde, dođi Berni, dođi. Ajde, Berni. O, sad nam je otišao Berni. Berni je odlučio da ćeš morati sama. Nećemo, ajde dođi. Mislim da te drži u neizvjesnosti. Ajde, sjedni tu, tako. Ajde, sad ćemo. Bok, ja sam Hana, ovo je Berni. Berni, hoćemo ih pozdraviti. Glas. Bravo. Kada čujemo riječ učenje, mnogi od nas pomisle na nešto teško i naporno. Ja najčešće pomislim na učenje u školi. A Berni je jako sretan i pokazuje veliki entuzijazam kada uči. Berni, hoćemo im pokazati šta si naučio. Ajde, daj mi jednu šapu. Bravo, drugu. Jednu, drugu. Bravo. Ajde, Berni, lezi. Čekaj, ajde. Lezi. Žmiri, Berni, žmiri. Bravo. Čekaj. Pročitala sam da je učenje evolucijska prilagodba koja organizmu povećava izglede za preživljavanjem. Mnoga nagonska ponašanja koja smo naslijedili nisu dovoljna za preživljavanje u današnjim uvjetima. To znači da ipak trebamo učiti. Najveći broj aktivnosti u svakodnevnom životu temelji se na posljedicama. Ako su posljedice povoljne, ponašanje ćemo ponavljati. A ako su posljedice nepovoljne, ponašanje nećemo ponoviti. Takvu vrstu učenja proučavao i gospodin Skinner i nazvao ga instrumentalnim uvjetovanjem. Napravio je kave s polugom i otvorom za hranu, takozvanu Skinnerovu kutiju. Kada bi životinja pritisnula polugu, iz otvora bi izašla hrana. Životinje su brzo naučile da pritiskom na polugu mogu doći do hrane, jer hrana je potkrepljenje za ponavljanje ponašanja. Postoji li Skinnerova kutija i za ljude? Pa da, to bi možda mogla biti škola. Kada sve lijepo naučim, dobijem 5, a kada ne dođem u nju, neopravdani sat. Skinnerova kutija postoji i kod mene doma. Kada sam dobra, dodatan džeparaca, kada nisam, zabrana izlazaka. Skinner je tumačio da se mnoga složena ponašanja kod životinja i ljudi uče na jednak način. I Berni isto tako naučio mnoge složene trikove, motiviran poslasticom. Ajde Berni, čekaj. Hop. Dođi Berni, ajde. Dođi, ajde idemo još jednom, ajde. Čekaj. Hop. Bravo, ajde. Sjedi Berni, sjedni. Tako. Zašto je Berni naučio sva ova složena ponašanja? Pa da bi se bolje prilagodio i brže došao do svoje omiljene poslastice. Pokazala sam vam što sam naučila Bernija, a da pitate njega sigurno bi vam rekao: vidite kako sam dobro naučio Hanu. Svaki puta kada izvedem neki trik, ona mi da poslasticu. Ajde Berni, glas za kraj. Glas. Bravo. To je to. Bravo, Hana. Ajde, sjedi. Odlično. Pa kako to da si odlučila se uklopiti baš Bernija u svoju prezentaciju? Kao što sam već rekla, došlo nam je na pamet to da Berni puno toga zna i kako je on puno toga naučio, onda smo rekli ajmo pričati nešto o učenju i on je bio od početka s nama, on nam je u stvari ideju donio.
Pa super, a reci mi, i da li ti je li ti Berni pomogao u tvojoj tremi? Imaš li manju tremu zbog njega? Pa imala sam tremu, onako, ne baš veliku, ali bilo mi je užasno, onako, nisam znala da li će otići, evo kak je sad otišao i tako to, ali inače tamo je bio predobar i tamo uopće nije odlazio. I stvarno je bilo super, ali bilo mi je bolje uz njega. Osjećala sam se, nisam sama, pa ono, super. Naravno, uvijek je ljepše raditi uz partnera. A koliko ti je on pouzdan partner na natjecanjima? Imaš li straha ili... Pa nemam straha uz njega. Dobar je, stvarno je dobar. A Marko, možeš li nam ti usporediti Hanin nastup sada i kad si ga prije vidio na generalnoj probi? Ja sam vidio na generalnoj probi, tad je Berni bio dosta nestašan, bilo mu je to novi ambijent i sve, pa je malo trčao okolo. Berni kao rekvizit, to nam je prvi put da imamo rekvizit koji je živo biće, ako izuzmemo prezentaciju o spavanju gdje je prijatelj bio rekvizit. To je dvosjekli mač. On je Berni atraktivan za publiku, međutim stvara dodatni presing na samog prezentera koji ne može utjecati na sve aspekte svog rekvizita. Sličan problem se može dogoditi ukoliko natjecatelji odluče napraviti neki kemijski pokus koji je zahtjevniji, pa onda nisu sigurni da li će im reakcija uspjeti, da li će sve biti unutar određenog vremena. Tako da, s jedne strane privuče publiku Berni, međutim s druge strane može ometati Hanu. Ali evo bio Berni u finalu i ovdje miran i dobar. Da, evo sad se onako zasluženo protegnuo. A kako utječe takav rekvizit poput Bernija na žiri i na njihovu odluku? Također dvosjekli mač. Zašto? Rekvizit bi trebao služiti u svrhu prezentacije, znači pomoć prenijeti poruku. Međutim, nekad rekvizit može uzeti svu slavu. I onda ako mi jedino što zapamtimo od cijele prezentacije simpatičan pas koji skače, a nismo naučili zašto on skače, onda je to loše. Zato što onda u tom smislu naša poruka nije zbog rekvizita bolje prenesena, nego suprotno, rekvizit je na neki način onemogućio prijenos poruke. Pa evo, možemo li u kratkom zaključku na neki način možda usporediti osnovnoškolsko, srednjoškolsko natjecanje, laboratorija slave, koje su razlike? Osnovnoškolsko nema, znači samo srednja škola i ovaj FameLab, odnosno laboratorij slave za studente, odnosno veće natjecatelje pod navodnicima. Razlika je u sadržaju. Dakle, sadržaj koji prezentiraju studenti i mladi znanstvenici je znanstveni sadržaj koji nije ugradiv u škole i većina publike to, ukoliko nije studirala nešto specifično, nije znala prije. Tako da oni imaju jedan malo teži zadatak prezentirati nešto što nitko ne zna na jednostavan način, dok u školskom laboratoriju se prezentiraju teme iz srednjoškolskog gradiva, za što se pretpostavlja da su svi oni, kao i publika, nekad čuli, ali je potrebno na neki način prezentirati originalno i na novi inovativan način. Cure, za kraj, vidite li nekakvu budućnost iz ovog školskog laboratorija? Mislite li da vam je donio slavu, nove mogućnosti? Pa... Marko, što ti misliš o tome? Pa slava im je, evo sad su u emisiji polako, bilo natjecanje prije tjedan dana, doći će to s vremenom. Moja tema je dosta medijski bila popraćena. Svi znamo seks, prodaj, sve pa i znanost, ljubav i to. Tako da, eto, bio sam dosta medijski eksponiran, čak sam završio u Kozmopolitanu. Vidit ćemo. Mislim, sama ideja natjecanja nije nužno stvoriti nekog celebritija, već potaknuti ljude da pričaju o znanosti. I meni je recimo najveći kompliment bilo kad me nazvala prijateljica i rekla ja se vozim u autobusu i dvoje mladih raspravlja o tvojoj temi. Znači, zato što su bili na televiziji, čuli u novinama, jer svi mi odemo na izložbu, a nismo akademski slikar ili, ne znam, odemo u kazalište, nismo glumci, uživamo u umjetnosti. Zašto neko ko nije znanstvenik ne bi isto tako uživao u znanosti i aktivno sudjelovao u znanstvenim diskusijama? I to je zapravo glavna poruka, ideja cijelog natjecanja. A cure, koji su vaši planovi za budućnost? Uključuju li oni znanost ili nešto drugo? Pa, ne znam, ja sam možda mislila ostati u kemiji i biologiji, jer mi je to jedino što me trenutno zanima. Totalni preokret. Totalni preokret, iz umjetničke u nešto prirodno. A ti, Hana?
Ja stvarno ne znam, ja sam još drugi razred. Da. Tako da ja još imam vremena. Za maštanje i planiranje. A super, ništa, hvala vam draga naša znanstvena posada što ste nam prezentirali ove zanimljive stvari, što ste bili danas u studiju. Berni, puno ti hvala što si slušao Hanu. Ja ću vam se zahvaliti u jednom uskršnjem duhu, poklonit ću vam pisanice. Ne znam da li je to u skladu sa ovim tvojom prezentacijom u učenju. Izvoli Marko. Izvoli Hana. Ništa, ja vam se zahvaljujem još jednom i hvala što ste došli i želim vam ugodne uskršnje praznike. A sada ćemo pogledati što nam je pripremila ekipa Punog kruga. Naime, njoj ne trebaju nikakva znanstvena otkrića i znanstvene činjenice da bi nam prezentirali ono što su nam donijeli i ovoga petka.